Kao dijete je dovedena u Auschwitz. Mogla je imati 3 ili 3,5 godine. Podataka o datumu rođenja, domu i porodici nema. U dokumentaciji nekadašnjeg logora samo piše da je dovezena iz Bjelorusije. Sve ostalo stalo je u broj istetovira na njenoj ruci. Ali ja pomjetaju... Sjećam se kada su napravili tetovažu. Mora da je bilo toliko strašno i bolno da sam upamtila. I te sobe se sjećam, mjesta na koje su naslonili moju ruku i lice nadzornika koji je bio tu, a onda je prošlo. Ukrajina je postala moja domovina, Ukrajinci moji roditelji, a ja Ukrajinka. A onda je u 81. godini života dočekala drugi rat. Nismo vjerovali dok nisu počeli napadi na Kijev. Uvečer ne znaš hoćeš li se ujutru probuditi. Sirene stalno, šta da kažem, teško je razumjeti. Oni koji su nas u prošlom ratu oslobodili ne bi vjerovali, jer nemoguće je da brat napadne brata. Zašto bi? Zbog teritorija, nasljedstva, zemlje, nije riječ čak ni o jeziku, gore je. Zvuči kao da neko želi postati imperator i treba mu carstvo za to. I sama je govorila ruski do 24. februara. Više ne mogu čitati knjige modernih ruskih pisaca, ni klasičnu rusku literaturu. To me podsjeća na odnos prema njemačkom jeziku nakon rata, jer je sve njemačko bilo odbacivano. 75 godina je prošlo, gotovo 80. Možda se nešto promijenilo. Meni nije. Kada čitam o ratu, Buča, Irpin, Borodjanka, pa Mariupolj, teško mi je. Ne mogu čitati, ne želim ni govoriti na tom jeziku, za sada. Godinama su i Ukrajinci 9. maj slavili kao dan pobjede u ratu. Ali ne više, objašnjava šef edukativnog odjela u Nacionalnom muzeju historije. Mnogo godina gledamo kako ruska propaganda koristi manipulaciju Drugog svjetskog rata da opravda invaziju na ostale nezavisne zemlje. Vidjeli smo to u Gruziji 2007. i u Ukrajini. Prvo 2014. i sada, tokom potpune invazije. Ukrajinski narod danas njeguje evropski pristup, zasnovan na komemoraciji i pomirenju, a ne na glorifikaciji rata. Izložba posvećena rusko-ukrajinskom ratu namjerno je otvorena 8. maja, na dan kojeg Ukrajinci obilježavaju kao dan sjećanja i pomirenja. Kada se cijeli svijet nakon Drugog svjetskog rata zakleo nikad više, za Rusiju je važio drugi slogan. Možemo ponoviti. U Ukrajini vidimo rezultate te agresivne propagande. Kad Rusija objavi takozvanu denacifikaciju Ukrajine, to ne znači ništa drugo nego uništenje ukrajinskog suvereniteta i identiteta. Treba da podsjeti građane da historijske lekcije moraju biti ispravno naučene. Nadina Malić-Begović, Al Jazeera, Kijev.